imamo danu običnu diferencijalnu jednadžbu, provjerimo da je doista riječ o linearnoj običnoj diferencijalnoj jednadžbi. Dakle, da mogu zapisati kao y crtica plus ili minus nešto što u sebi sadrži y i na desnoj strani ostatak koji sadrži samo x. Pogledajte, ovdje uz y imam 1 kroz x, jel tako? Pa kad prebacim na lijevu stranu imat ću ovako nešto. Dakle, ovo tu je član sa y, on mora doći lijevo, prebacim ga lijevo i prepoznam ispred y na faktor minus 1 kroz x. To je ona funkcija g, što smo imali na početku. A na desnoj strani mogu ostaviti minus 1. Ovo tu je dakle onaj h od x, ovo ovdje je onaj g od x. I doista je riječ o linearnoj običnoj diferencijalnoj jednadžbi. Postupak je rekao, prvo ovu linearnu običnu diferencijalnu jednadžbu pretvori u homogenu, tako da na desnoj strani umjesto bilo čega što piše stavi nula i riješi to. Dakle, y crtica minus 1 kroz x y jednako je nula. Ovo je tu homogena linearna ODE. Ovo ću tu prvo riješiti. A to riješim separacijom varijabli. Ovo uvijek mogu riješiti separacijom varijabli. Dakle, prebacim sve sa x desno, a sve sa y lijevo. U prvom koraku y crtica jednako 1 kroz x puta y. U drugom koraku ovaj y crtica mogu pisati kao dy kroz dx. Tako da će mi lijevo ostati dy kroz y, a desno dx kroz x. Pogledajte što sam radio, pomnožio sam sa y i pomnožio sam sa dx. Oprostite, dakle, pomnožio sam sa dx, a podijelio sam sa y. I lijevu i desnu stranu. Vidite, ovdje sam pomnožio sa dx pa je dx nestao, a ostao je y u kazivniku, a desno sam podijelio s y i pomnožio sa dx, ovaj y je nestao i ostao je dx. Želim sve sa x desno, sve sa y lijevo. Integriram. Slijedi. Na lijevoj strani. Derivacija od dy kroz y. To je ln od y. A desno imam ln od x plus c. Primjenim eksponencijalnu funkciju. Dakle, e na lijeva i desna strana. Pa imam e na ln od y jednako je e na ln od x plus c. A ovo tu je zapravo e na ln od x puta e na c. A ovaj tu e na c ću zamijeniti sa c. Dobro. I imam y je jednako c puta x. Ovo tu je rješenje homogene. Ovo je tu polazne. Dakle, ovo je rješenje ovo je tu jednadžba. Odnosno, ovo je tu jednadžba. Rješenje polazne jednadžbe tražim variacijom ove konstante. Uvijek ove konstante mogu pisati c od x ili mogu pisati u od x. Dakle, rješenje tražim. Rješenje tražim u obliku. Dakle, u principu pogađam oblik rješenja. Y od x jednako je u od x puta x. Kako znam da tu baš ide u od x? Pa samo zamijenim, gdje god vidim konstant c, zamijenim sa u od x. Taj u od x mi je nepoznata funkcija koju ću sad pokušati dobiti. Kako? Uzet ću ovaj y, ono što se ovdje nudi, i uvrstiti u polaznu jednadžbu. U polaznoj jednadžbi taj y treba ovdje staviti, a na lijevoj strani treba staviti derivaciju od y. Dobro, dakle, treba će mi derivacija od y, y crtica od x. Ovu desnu stranu ću derivirati. Umnožak je, dakle, deriviram prvi puta, derivacija prvog puta drugi plus prvi puta derivacija drugi. Dakle, u crtica od x puta x, pa plus u od x puta derivacija od x, to je 1. Dakle, to sad uvrštavam ovdje na lijevu stranu. U polaznu jednadžbu uvrstim.
Dakle, na lijevoj strani uvrstim u crtica od x puta x plus u od x ovako. A na desnoj ću imati y, dakle uvrstit ću ovako u od x puta x, pa kroz x, što je još pisalo, minus 1 tamo. Dobro. Nešto mi se poništi, mora mi se nešto poništiti. Dobro, ovdje mi se tu poništilo i imam u od x na lijevoj i na desnoj strani kao pribrojnik, vidite? I to mogu poništiti. Dakle, mora mi se poništiti jedan dio i na kraju ostati samo u crtica od x puta x jednako minus 1. Ja tražim u od x, jel da? Dakle, u crtica od x je jednako minus 1 kroz x, integrirat ću. Kako tražim, ovo je tu derivacija, dakle ja tražim primitivnu funkciju, ja tražim u od x. To je zadatak prvi koji smo danas zapravo rješavali, tako. Zada nam je derivacija, ja tražim funkciju. Ja tražim primitivnu funkciju od derivacije, antiderivaciju od derivacije tražim. Tako. Dakle, u od x je integral ovako. Dakle, imat ću rješenje minus ln od x plus c. To znači sad sve skupa zajedno, y od x je jednak umjesto u, je to, tu, uvrstim, navedeno, c minus ln od x, ovako, i puta x sve skupa. To bi trebalo biti rješenje ove tu obične diferencijalne, znači provjera. Dakle, želim uvrstiti u polaznu jednadžbu i vidjeti da to odgovara. U polaznoj jednadžbi na ovo mjesto ću uvrstiti y, a treba mi derivaciju uvrstiti negdje. Dobro. Ovdje je eksplicitno dana funkcija, dakle, mogu mi je tu izračunati derivaciju i uvrstiti na ono gore navedeno mjesto. Derivacija, ovo je tu umnožak, pa deriviram u formulu za derivaciju umnožka. Derivacija prvog, konstanta minus nešto, derivacija će biti zapravo konstante nula i imat ću ostatak samo derivacija od minus ln x. A derivacija od minus ln x je minus 1 kroz x. Dakle, imam minus 1 kroz x puta x. I plus c minus ln x puta derivacija od x, to je 1. Uvrstimo polaznu jednadžbu. Na lijevoj strani treba pisati y crtica, a na desnoj y kroz x minus 1. Dakle, umjesto y crtica uvrstit ću danu derivaciju, minus, aha, ovdje zapravo imam minus 1, jel da? Minus 1, plus c minus ln x, da bi bilo jednako y, c minus ln x, puta x kroz x, jer tako piše jednadžbi. Zato moram staviti y kroz x i još minus 1. Minus 1. Dobro, mogu poništiti ovo. I vidite, tu imamo zapravo sve iste pribrojnike. Jel da? I vidite da je točno riješeno, da je riješen zadatak. Ova provjera je čisto jednostavna, dva retka. Dakle, ne bi trebalo biti problem provjeriti, a daje vam sigurnost da zbilja ono bodove na koje računate da ih imate.